se kao poludomaćin zahvaljujem svima i našim uvodničarima i na publici koja ostala ovako kasno popodne. Posve je jasno da niti uvođenje školarina, niti njihovo ukidanje neće potpuno riješiti probleme hrvatskog obrazovanja sustava, pogotovo visokog obrazovanja. I mi u visokom obrazovanju imamo veliki postotak studenata koji ispadaju iz obrazovanja, imamo dugo trajno studiranje i očito će prostor i aktivnosti trebati biti mnogo šire. Nadam se da ovaj naš projekt koji smo započeli, partner za socijalnu uključenost i vaša aktivnost na daljnjem djelovanju projekta će pomoći poboljšanju socijalne slike. Još jedan put vam svima hvala što ste došli.